Dobar dan i dobro mi došli. Sigurno vam je poznata situacija kada vaše dijete dođe doma i dovede još svojih 5 prijatelja. Vi kao majka sasvim sigurno znate da bi oni vrlo rado nešto pojeli, a ne znate što im na brzinu pripremiti. Evo, mi imamo rješenje danas za vas i pokazat ćemo vam kako na brzinu jednostavno pripremiti fine, fine ukusne sendviče. Naravno, podvalit ćemo i malo povrća da ipak ne bude sve onako bazirano na salamici i siru. Koristit ću bazu koja će sastojke povezati. U nju sam stavila malo svježeg sira, kiselog vrhnja i jogurta. Vi ne morate naravno koristiti sve troje, ali uglavnom uvijek nešto od toga se ima kod kuće u hladnjaku. To ću pomiješati sa sitno nasjeckanom šunkicom. Malo sira na kockice, sir možete i naribati ako vam je jednostavnije. To ćemo dobro izmiješati. Koristim naravno integralni tost koji je uvijek prvi izbor prije bijeloga. Baza je gotova, nju treba nanijeti, znači, sada na tost, a onda ćemo to poslije još dekorirati sa različitim povrćem. Ja sam tu za danas pripremila malo svježe paprike, malo kuhanog kukuruza i sitno sjeckanih maslina. Osnovni dio je stavljen gore i sada ćemo sendviče malo ukrasiti sa svježim povrćem, pa će biti još šareniji i ljepši. Stavit ćemo malo svježe paprike. Malo kuhanog kukuruza. I malo maslina. Evo ga, ovako pripremljeni sendviči sad mogu ići u pećnicu na visoku temperaturu i peku se otprilike samo 10 minuta. Evo, nakon 10 minuta sendviči su gotovi. Nadam se da će klinci uživati u njima zajedno sa vama. Mi se nadam da nakon toga vidimo već idući vikend.